Koji su najčešći uzroci nepravilnog otkucaja srca? Nepravilan broj otkucaja srca, također poznat kao aritmija, može biti uzrokovan neravnotežom elektrolita, ozljedom od srčanog udara, ili čak može biti znak koronarne bolesti srca. S nepravilnim otkucajem srca, srce ponekad kuca sporije ili brže nego normalno. Promjene u načinu života, kao što je prestanak pušenja ili drugi stimulansi poput kofeina obično se predlažu kako bi se preokrenulo ovo stanje. Antiaritmici i antikoagulansi obično se propisuju kao medicinske intervencije koje mogu pomoći da se brzina otkucaja srca vrati u normalan raspon. Normalan broj otkucaja srca je znak da srčani mišić funkcionira ispravno a kisik i hranjive tvari se transportiraju kroz tijelo. Nepravilan broj otkucaja srca, međutim, ometa proto krvi lagano povećavajući i smanjujući brzinu kontrakcije i opuštanja mišića. U mnogim slučajevima, posebno za sportaše ili pojedince koji redovito vježbaju bez pravilnog unosa vode ili drugih hranjivih tvari, aritmija je povezana s neravnotežom elektrolita. Odgovarajuća zamjena elektrolita tijekom vježbanja može olakšati ovaj problem. Oni koji su nedavno pretrpjeli srčani ili moždani udar mogu imati nepravilan rad srca. Kod liječenja ovih stanja, ova nepravilnost treba se postupno smanjivati tijekom vremena. Međutim, kada se nastavi, medicinski tretmani mogu biti potrebni kako bi se broj otkucaja srca vratio u normalan raspon. Ako pojedinac nema povijest bolesti srca ili pati od problema s neravnotežom elektrolita, tada nepravilan broj otkucaja srca može biti znak budućih problema sa srcem. Bolest koronarnih arterija je čest uzrok lupanja srca ili preskakanja otkucaja srca i aritmije. Liječnik mora provjeriti nepravilan broj otkucaja srca u inače na izgled normalnoj osobi kako bi se potencijalni problemi mogli uhvatiti rano. Promjene u načinu života, poput zdrave prehrane i programa vježbanja, mogu pomoći poboljšati zdravlje srca i snagu i ritam kontrakcije i opuštanja. Izbjegavanje stimulansa kao što su kofein i nikotin također mogu pomoći olakšati simptome nepravilnog otkucaja srca. Antiaritmiski i antikoagulantni lijekovi mogu pomoći pri povratku srčanog ritma na normalne, zdrave raspone za većinu pojedinaca. Pacemaker se ponekad koristi u nekim slučajevima kada druge metode ne uspiju, Ovi uređaji šalju električne impulse u srce kako bi mu pomogli pri normalnoj brzini